Mislim da bi se osim pobjede Nexa večeras bila nekakva znanstvena fantastika, evo rezultat je takav kakav je, novak ste u ligi, a i vi niste u ulozi u kojoj ste inače ste sportski direktor. Pa dobro, sad više nismo novaci, uspjeli smo prošle godine zadržati ligaški status. Da, ja danas mijenjamo trenera, ja sam nešto sportski direktor kluba. Trenera mi bolestan, kao i većina igrača, došli ovdje nekompletni i još su nam igrači ovaj tjedan, trojice igrača su praktično s kreveta su došli na utakmicu. Znali smo mi da nemamo ovdje nikakve šanse protiv Nexa, da se ne traže bodovi za opstanak ili za ligu za prvaka. Jednostavno došli smo to graditi, nastojali smo izgubiti što manje, odigrati korektno, da se niko ne ozljedi ni od vaših ni od naših igrača i to nam je prvenstveno bio cilj. Naše utakmice su već u sljedeći četvrti Gorice, protiv Varaždina, Kaštela i tako dalje. Tako da ova utakmica bila nama bilo lijepo, bilo na čast igrati. Prije 2 godine smo zvali Nexa da dođe u većat obljetnicu kluba, a sad imamo priliku da igramo s njima. Prema tome, jedan zaista lijep došao. Gol sa mladeži, evo. Da, pa to je naša politika kluba. Mi imamo, kao što znate, imamo dvostruke prvake države, znači u 17, u 15 prvaci Hrvatske. Evo danas je tu dobili su priliku, znači mali Vito Miletić koji je trenerao proglašen Hrvatskog najboljeg igrača, najboljeg igrača turnira. Tu su još dvojica momaka, 17-godišnjaci, neki još nisu bili zbog maturalaca, povreda i tako dalje. To je naša politika kluba, znači rad sa mladima, stvaranje vlastnog igračkog kadra i ako uspijemo, znači ako uspijemo potpuno ligaški status, nastaviti podržati to i na tom se baziramo. Mislim da nam zašto dobro ide. Hvala vam lijepo.